kako doći u odličnu formu, idealnu formu koristeći samo kettlebell. I to što je najbolje, znači kroz online program, kroz 8 tjedana. Znači, dovoljno je da imate metra kvadratni, znači možete vježbati kod kuće sa kettlebellom. Čak ovoga postoji varijanta, ako nema tražiti težina, napravite sve sa istom težinom. Znači sa većinu žena će odgovarati recimo 12, muškarci 16 do 20 kg. Od čega se sastoji kettlebell online 8 tjedana program? Znači od testiranja, znači imate određena mjerenja, znači na početku da vidite znači na kojoj razini ste formi, koji je vaš neki fitness level, na osnovu toga onda mogu procijeniti bolje šta bi bilo za vas optimalno. Nakon toga imate trening program koji sastoji od videa, video je po 60 minuta, izvodite 3 puta tjedno. Ako želite, postoje još dodatni treninzi da možete ubaciti i 4-5 puta tjedno, znači ovisno vašem nivou spreme. Također imate dvije knjige, jedna knjiga Do mišića bez utega za bodybuild i cijela knjiga napravljena znači u kettlebellu, kako se koristi kettlebell, kako je nastao, neka znanstvena istraživanja o znači, upotrebi kettlebella za rekreaciju, sport i slično. Također imate na cijeloj platformi imate tutoriale, znači od učenja kettlebell zamaha, nabačaja, trzaja, tu su pustanje određenih varijanti vježbe. Jer jednostavno dobijete link na koji kliknete, imate svoj username i password i cijelo vrijeme to dostupno možete koristiti kad želite. Također imate prehranu, sad imate dvije varijante, smjernica se nalaze na platformi, a ako želite još dodatno nešto, onda možete cijeli program koji analizira za vas koji rade nutricionisti. I ono što dobijete znači moju podršku, da stalno komuniciramo, da taj program provodite i da dođete do željenih ciljeva, do onoga što smo postavili na početku. Znači, dovoljno je kettlebell i kroz moj online program možete doći u odličnu formu.